Na, na, na Varaždin s isto je jedna zanimljiva stvar koja je isto povezana sa dinamom a to je ova zamjena domaćinstava. Oni su uh, zamijenili domaćinstvo zbog toga kakvom je stanju Krajnčevićeva. Dinamo stadion ima grijanu podlogu, da. tako da mogu to lakše probaviti. ali ono, koje, koje je vaše mišljenje onda o toj promjeni domaćinstva, pogotovo ako uzmemo tu utakmicu koja je utakmica koja je ta baš zaostala zaostala koja se no. možda trebala igrati u, u, u no. 2023. godinu a ne, ne sada a ne znam meni je krenut ću od kraja ili ne nije to ni kraj kraj je sad zamjena domaćinstva mm. po meni čak ni ova odluka koja je donešena da više nema odgoda utakmica nije dobra jer opet je to nekako jednostrano jer ja stvarno mislim da ukoliko postoji nekakav uh, viši interes ili interes hrvatskog nogome, zašto se ne mogla odgoditi utakmica? Nek se odgodi utakmica. Iz x razloga se ona može odgoditi, ali bi se morala, pravila morala biti jasnije i pametnija. Po meni, uh, igranje ovih dvije utakmica, nevažno koji su klubovi igre, stvarno, ne, sad ne pričam i meni, sad pričam čisto o, o, sustavu, o sistemu. Po meni ne bi pravo nastupa smjeli imati igrači koji su došli u prilaznom roku. Znači, ovo su utakmice iz prvog dijela prvenstva. Ja mislim da je negdje, je li HKS ima takvo pravilo? Tako? Mislim da neka domaća liga ima takvo pravilo. ako To je bilo, mislim, čak u vrijeme korone još vidljivo. Znači, mogao se igrati, mogao se odgađati, ali kad se igralo, igrali su oni koji su tada bili u klubu. Nema novosti, mm. nema, nema pojačanja, nema promjena. Eh? Ali ti kažeš, trebalo bi možda jasnije staviti pravila. Pravilo je vrlo jasno ono kaže utakmica će se nadoknaditi u prvom sljedećem slobodnom terminu to što Puno niko to pravilo to što niko to pravilo ne implementira nego povjerenik za natjecanje da klubovima da se oni sami to nešto dogovaraju pa onda oni kalkuliraju to je drugo a zašto se u prvi slobodni termin ta te utakmica ne raspoređuje pa to, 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 to je svega ali gledaj, opet se može dogoditi da, da ne znam zbog euro obaveza zbog kup termina okay, to nije da slobodni. se odgodi, ali ti... Ali je da, bilo termina isti kroz jesen da se moglo. To prije svega. To prije svega. A zato. Ka... <laughs> zato je bilo, ja nečim o tome. <laughs> ali ne, sad isto imaš ovu situaciju zamjena domaćinstava. Mislim, nemamo se što lagati, to se u krajšovi ne može igrat. Ja ne znam, nisam bio tamo, ali ono. Fotografije su samo sa Maksimira kako izgleda, ako onako izgleda Maksimir danas što sam vidio, mogu zamisliti kako je Krančević. I u Velikoj Gorici je užasno. I isto no. je pokriveno sve sa... Ali mislim, gle, ne znam, ne znam kol, kako je to stanje u europskim ligama, kako se to odgađa, ali u nas je previše toga. U nas je previše, ja ćemo se mi zamijeniti, ajde, može, ajde, dođite vi, to Prvenstvo, ok, sad Dinamo Lokomotiva imaju neku svoju povijest, pa je to još veća priča A, ali baš zbog te povijesti nam to ali, nam, nam ali ne treba da ulazimo u nastavak sezone da. opet sa nekim ne, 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 ne Osijek, Rudeš bitno. su isto zamijenili ja sam isto protiv toga ok, Kranjčevića će biti užasna ali ti onda opet ne znam Pa zato to kaže, ne, ne pričamo samo o utakmici da. pričamo mi utakmici o utakmici Rijeka, Gorica isto ok, tu nema nekih promjena velikih u sastavima, ali po meni bi igraju isti sastavi odnosno to, ne mogu to biti da. isti ali oni koji su bili tada igraju ovdje pa je to na neki način grupe reći pravilnije ali ispravnije isto zamjena domaćinstava ali naposljetku šta si se donio mislim kad se to dogovaralo baš rijeka gorica ja sam bio s druge strane ali znam kako se dogovaralo gdje se jedan i drugi klub sad doveo da ideš u Kaljužovu ovu igrat zašto se doveo to da, zašto da, nisi da. igrao po boljem terenu dobro to ti je mislim Uh, ali mislim uh, evo, ti ima, iz perspektive rijeke, znači to može biti super dođeš uh, pobjediš ovu utakmicu ideš u split još malo nabrija. a šta ako izgubiš i, da, i, i ne i, daj Bože is, is time, bilo kome se neko ozlijedi S time, I, da, neka time na nešto. da Rijeka igra na Rujevici koja je najbolji najbrži travnjak da. u HNL-u i sad dolaziš u zamrznutu da, ali gledaj ali livadu ti, ti si u prvom mjesecu ti za mjesec dana možeš imati opet novi snijeg šta ćemo opet imati domaćinstvo tamo o, opet ćemo doći tu situaciju. Pa, tebi, tebi snijeg može padati od trećeg mjeseca. To sam sad htio reći. Znači, uh, opet govorim. Nemamo se što lagati. Utakmica se ne može igrati sutra na, odnosno da, sutra na, na Hrančeviću, Ali to bi opet morala biti neka odgovornost klubova. Pa da. U konačnici ne Treba bi me, Stadion, ne zanima me mogu. je li to vaš stadion nije, jeste vi tamo iznajmili, posudili, uselili, sel... pripremite teren za igru. Nije teren spreman za igru? 0-3. No, a mislim. Iako tek onda tek onda bi, tek da. Onda bi potpuno ludilo i tako dalje, ali pa čak bi čak bi možda Lokomotivi bilo i bolje da se igra po zamrtnutom terenu, to jest na nekakvoj grb na koji pa nego ekipi, na terenu ekipi koja je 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 da, koje, kvalitetno slabija, a sigurno da. je bolje dižeš sebi šansa da da mislim Dinamo treba bolji teren za za bolje igrače, za igru koju oni igraju i taj posjed i znaš da ćeš napadati toliko a ekipi a imaš, koja je slabija onu utakmicu Lokomotiva Hajduk gdje je bilo ledeno, ledeno i ovi su letjeli po terenu. Mladi, mali igrači brzi. To njima odgovara. Ali ovdje ne pričamo o nogometu. Pa sad ove neke proceduralne stvari pa ne, koje... To, to, upravo to ne, ne govori. Ti, dovodi, ti dovodiš ja. ekipu, znači, ajmo reći 80-20 je za Dinamo u, u tome... Da. Sad bubam brojko, nije bitno koliko ko kladionice, kladionice daje, ali u normalnim okolnostima ajmo reći da je Dinamo 80% favorit, Lokomotiva 20 ti u toj utakmici to dovodiš na 50-50. I s te perspektive lokomotiv bi to bilo bolje. Sad, zašto oni ulaze u zamjenu domaćinstava, to je nešto drugo. Zašto Rudeš ulazi sa, sa Osijekom, koji je opet, opet, igra na fantastičnom terenu. Krančevićava bi bila takva, ali gled, ta odgovornost klubova treba postati. Pripremi taj teren da se može igrati po njemu i igrajte na tome. Ti sad, ne, ne samo da su te ekipe pod utjecajem, nego pod utjecajem su i Rijeka i Hajduk, jer Dinamo i Osijek sada su u boljoj situaciji da osvoje bodove, zato jer će igrat na terenu koji je puno bolji nego to što je bilo u Krančevićevo. Pa ok, slažem se, odgovornost klubova, ali po meni je odgovornost lige. Jer liga je iznad klubova, Absolutno. ona mora određivati pravila. Zapravo i tu najviše u pravu. Šta si rekao? Prvi slobodni teren. Prvi slobodni teren. Tako piše u pravilniku. Doviđenja i nemamo se šta razgovarati. I, i, jer, jer, kažem, po meni opet ovo ne može biti odgoda, to opet nije rješenje. Odgoda se... Ja ne bi klubove ništa ne pitao. Prvi slobodni termin i tako, tu tako. gospodo igrate sreda tako u pet, je. vidimo se doće iz izi komentirati. I dobro je. Pa je, da.